Slatka, ukusna i zdrava riječi su koje najbolje opisuju crnu voćnu kraljicu kupinu, posebice ako je uzgojena bez raznih pesticida. Mi smo ekološki proizvođači, mi njih uzgajamo na ekološki način, to je znači bez upotrebe kemijskih sredstava i pesticida. Od 2003. smo u ekoproizvodnji. Uz svježi plod posjetitelji su imali mogućnost kušati kolače od kupina i čaj od njenih listova. Dobro je poznato da kupine imaju izuzetan učinak na zdravlje, no ono što mnogi ne znaju je ljekovitost njenih listova i korijena. Možemo reći da je ona u znaku zdravlja srca, ali ona je dobra za cijeli organizam, podiže imunitet, jako ima dobra protuupalna svojstva. Znači, treba ju konzumirati što više i što dulje. Na našu sreću, njena sezona traje dosta dugo. U tradicionalnom ljekarništvu se stoljećima koristi čaj od kupine koji djeluje kod upala grla, kod upala usne šupljine. Jako je dobro recimo i kod upala zglobova i mišića, ali uvijek dobro kombinirati s nekim biljem. Zeleni četvrtak izvrsna je prilika ljubiteljima zdrave hrane da isprobaju ukusne proizvode ekoloških proizvođača. Svaki posljednji četvrtak u mjesecu kupcima donosi nova iznenađenja, uobičajeno u tonovima raznog voća i povrća.